Volaju sve brže. Naši osobni podaci vrlo lako mogu biti zloupotrebljeni, naš identitet ukraden, a naša financijska sigurnost, privatnost može biti stavljena pod upitnik. Svatko tko smatra da mu je povrijeđeno neko pravo zajamčeno zakonom o zaštiti osobnih podataka, može se obratiti Agenciji za zaštitu osobnih podataka, koja će slučaj ispitati te zaštititi osobne podatke u slučaju utvrđenja povrede. A danas je Europski dan zaštite osobnih podataka. Nama je to bio povod da u studiju pozovemo dvoje ljudi koji itekako znaju kako se zaštititi od onih koji kradu identitete na sve moguće načine. Sa nama su Anto Rajkovača, ravnatelj Agencije za zaštitu osobnih podataka. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. I glavni policijski inspektor iz Ministarstva unutarnjih poslova, gospodin Ivan Mijatović. Vama dobro jutro. Dobrodošli. Dobro jutro. Dobro vam jutro, gospodine Rajkovač. Za koje sve podatke možemo reći da su osobni i na koji ih način sačuvati da nam ih netko ne ukrade? Po zakonu o zaštiti osobnih podataka, osobni podatak je svaka informacija koja se odnosi na identificiranu osobu ili osobu koja se može identificirati. Dakle, iz same definicije vidimo da je široka u stvari paleta osobnih podataka, pa ponekad i ne razmišljamo o tome koja je to sve činjenica osobni podatak, pa ponekad i olako s tim postupom. Konkretno, primjerice, možete reći ime, prezime, adresa? Adresa fizičke osobe i naravno ime, prezime, podaci o spolu, dobi, uzrastu, e-mail, adresa, broj telefona, osobna iskaznica, svaki dokument, isprava, biometrijski podaci, znači otisci, snimci, šarenice oka, podaci o obrazovanju, stručnosti, o plaći, evo vidite, jel? Doduše, tu se u pravilu radi o neto plaći, ne, koja je osobni podatak i nije za disponiranje u široj javnosti. Kreditno zaduženje, računi u banci. Vidim da je da. Puno toga za osobno, nismo to ni svijesti. Gospodine Mijatović, kako se uopće zaštititi od toga? Možemo li u nekim kratkim crtama, s obzirom da je jako puno toga spada pod osobne podatke, koji bi trebali biti zaštićeni zapravo? Naravno. Svaki građanin može se zaštititi, ali to ovisi o tome da li se nešto događa u stvarnom, odnosno realnom svijetu ili u virtualnom svijetu. Dakle, u stvarnom svijetu treba primijeniti one minimalne mjere opreza. Naime, kao što smo vidjeli u prethodnom prilogu, u Rijeci se dogodilo niz provala u osobna vozila, da? Tako je, iz kojih je otuđena novčanik, torbica i tako dalje. Dakle, ono što građani naši mogu poduzeti da bi zaštitili sami sebe je to da u autima ne ostavljaju novčanike u kojima se naravno, odnosno vjerojatno nalazi osobna iskaznica, kreditna kartica i tako dalje, koje se dalje mogu zloupotrijebiti. U virtualnom svijetu može se govoriti o tome da se koriste antivirusni programi, da se ne ostavljaju osobni podaci bilo kome tko nas pita kako se zovemo, kad nam je datum rođenja, gdje nam je adresa i tako dalje. Hvala vam lijepa. Evo imamo na telefonskoj liniji gospođu Biserku Stefan, kojoj se nažalost dogodilo upravo to da su joj otuđeni i ukradeni osobni podaci. Biserka, dobro jutro, čujemo se. Dobro jutro svima u studiju i dobro jutro Hrvatska. Recite mi što se upravo tako desilo. Znači, Hrvatski Telekom, odnosno tvrtka Prima Solvente, neprestano me zvala i tražila plaćanje računa koje ja u stvari nisam ni dobijala. Također nisam nikad potpisala nikakav ugovor ni zahtjev za navodnu kupnju mobitela kao i potrošene impulse. Nakon poziva utuživanja otišla sam u centar u Barčićevo i te prijavila policiji krađu identiteta. Kopija zahtjeva koju sam dugo vremena tražila, ipak sam dobila da bi imala uvid šta sam ja to potpisala, jasno. Naravno, nije bila potpisana po meni, ali su zato bili svi moji osobni podaci upisani točno. Znači, ja sam navodno preko weba aktivirala naplatu i zahtjev, to je smiješno, jel? U Hrvatskom Telekomu nisam mogla dobiti nikoga, niti noći nisam mogla ni prišati jer se javljala govorna pošta. Ko može razgovarati sa govornom poštom? Ali zato maltretiranje za plaćanje bilo je dugo, oštro i bezobrazno i priječeno mi je, jasno, ovrhom. Što da kažem? Jeste
Jeste li uspjeli riješiti problem, gospođo Biserka? Molim? Jeste li uspjeli riješiti problem, dokazati ne, da vi, dakle, niste... Ja sam riješiti problem zahvaljujući stanici milicije u Rijeci, koja je to odmah dala. Međutim, nisam bila samo ja oštećena. Bilo je cirka 25 ljudi, barem koji su se prijavili, jel? Neki možda i nisu jer im je bilo neugodno to prijavljivati, međutim morali su i ostali po meni javiti da ih je više i da se vidi da je to strašno puno ljudi oštećeno. Jel? Hvala vam lijepa gospođo Biserka što ste evo s nama podijelili ovaj svoj problem. Gospodine Mijatoviću, ukoliko posumnjamo da su nam ukradeni osobni podaci ili imamo ovakve probleme, kome se obratiti, kome se javiti? Da, u ovakvim i sličnim situacijama najbolje je odmah se obratiti najbližoj policijskoj postaji i ispričati o čemu se radi. Naime, ljudi ne moraju, naši građani ne moraju biti stručni u pogledu kvalificiranja kaznenog djela koje se eventualno dogodilo, nego jednostavnim riječima mogu opisati to što se dogodilo. Policijski službenici, policijski inspektori će tada poduzeti sve što je potrebno, pa recimo u ovom slučaju pretpostavljam da su kolege ostvarili kontakt i sa Telekomom, odnosno sa HT-om, kako bi provjerili o čemu se tu u stvari radi. Gospodine Rajkovača, Agencija za zaštitu osobnih podataka postoji već 10 godina. U Hrvatskoj, koliko ste imali slučajeva u grubo, barem koliko je često zapravo se događa ta krađa osobnih podataka? Pa sa aspekta agencije, djelovanja i rada agencije, mogu doista potvrditi da se ne radi o alarmantnom broju slučajeva. 2013. zabilježili smo 10 obraćanja građana u agenciju u povodu zahtjeva da se zaštiti osobni podaci. Znači, osim prijave, dakle, u policijsku stanicu, svakako bi se trebalo javiti i agenciji. Da, jer osim što se radi o kaznenom dijelu, jel, iz kaznenog zakona, radi se i o povredi odredbi prema zakonu o zaštiti osobnih podataka. I u tom smislu građani se naravno mogu obratiti agenciji. Agencija ima ograničene u stvari mogućnosti jer nema istražne kapacitete u tom smislu, ali rješava na upravnoj razini takve slučajeve, donosi odgovarajuće akte, rješenja, preporuke. Pa i u ovom slučaju iz priloga mogu reći da je agencija slijedom svojih nadležnosti uspostavila kontakt i obavila niz radnih sastanaka sa predstavnicima Telekoma i u tom smislu sugerirala i uputila na, u stvari, pomogla u rješavanju problema. Pomogla u rješavanju problema i uputila na ozbiljnije, odnosno uvođenje zaštitnih mjera dodatno u sustav ugovaranja takvih poslovnih odnosa od fizičkih osoba. Često puta u posljednje vrijeme, znači mjesta gdje dolazi do ajmo reći to tako, napada na identitet osoba koja su više izložena riziku od takvih zlouporaba su ugovaranje na daljinu. To je slučaj koji je gospođa spomenula. Jer široka je lepeza mogućnosti kako će osobe koje imaju unaprijed namjere zloporabiti tuđe osobne podatke, na koji način će se domaći takvih podataka i ostvariti nekakve ciljeve, motive koji su različiti, široka je grupa i lepeza takvih razloga. Ja? Kako bi agencija upozorila upravo sve građane na to, imate i Dan otvorenih vrata 29. siječnja u Martićevoj, u sjedištu agencije, i danas u Saboru konferenciju. Ali što policija, gospodine Mijatoviću, tako, čini neke preventivne aktivnosti kako se to ne bi dogodilo? Pa evo, za početak mogu reći da je to i sudjelovanje na ovakvim emisijama kao što je organizira Hrvatska televizija, Hrvatski radio, drugi mediji. Mi na našim internetskim stranicama redovno upozoravamo ljude, pokušavamo objasniti što se
može dogoditi i kako da to preveniraju i na raznim drugim događanjima, konferencijama, okruglim stolovima pokušavamo što većem broju ljudi objasniti da u biti najbolja prevencija je samozaštita. Tako je, biti pažljiv. Dodajmo ovome broj telefona Agencije za zaštitu osobnih podataka, dakle 01 pozivni 460 90 80 od 13.30 do 15.30 svaki radni dan. Gospodo, hvala vam lijepa. Hvala vam lijepa i mi ćemo i dalje ljude upozoravati kako se to ne bi dogodilo.